Služba za palijativu Doma zdravlja od danas je bogatija za dva nova uređaja. U okviru ovogodišnjeg plana aktivnosti prikupili smo sredstva za donaciju uređaja za palijativnu skrb potrebitih. Sretni smo što smo to uspjeli napraviti. Vrijednost uređaja koja je gotovo 20.000 kuna u velikom dijelu je financirana od strane Brodplina, pa se i njima kao donatorima zahvaljujemo. Ja se moram kao prvo zahvaliti svima zato što su u rekordnom vremenu nakon moga dopisa donirali ova sredstva koja su nam neophodno potrebna. To je koncentrator kisika i aparat za čišćenje sekreta iz dišnih puteva kod pacijenata koji su u terminalnoj fazi bolesti. Palijativne bolesnike. Čistimo s tim i dodajemo im kisik uz pomoć ovog aparata. Jedan takav već se koristi na terenu, no kako je potreba veća nego što su dostupna sredstva za rad, riječ je o iznimnom doprinosu radu službe. Trenutno imamo 4 bolesnika kojima je potrebna suport za kisikom. To će se koristiti u njihovoj kući. Naša liječnica i sestra iz tima i ja ćemo se dogovoriti koji su to pacijenti i onda ćemo zajednički dogovoriti kome trenutno ide aparat. Imamo jedan koji je već u funkciji, a ovoga drugoga ćemo se dogovoriti za onoga kome je najpotrebnije. A potreba za palijativnom skrbi iz dana u dan sve je veća. Zahtjeva multidisciplinarni pristup i 24-satnu njegu, pa jedan tim teško zadovoljava sve potrebe korisnika i njihovih obitelji. Danas imamo samo novo prijavljenih 6. Potrebe su jako velike. Naš tim se sastoji od 2 djelatnika, to je naš liječnica koja je u mirovini, radi na 4 sata, doktorica Marinović-Colić, ona je po struci anesteziolog i sestra u palijativnom timu, prvostupnica Svjetlana Havić i ja kao koordinator. Svakodnevno se kaže sastaju kako bi posložile prioritete. Osim dobre međusobne suradnje, naglašava i važnost kvalitetnih odnosa s drugim zdravstvenim djelatnicima, ustanovama, članovima obitelji palijativnih bolesnika, ali i lokalnom samoupravom na čijem području djeluju. Do sada me nitko nije odbio. Koga god sam zamolila za pomoć, svi su vrlo rado i načelnici i naša bolnica i svi ljudi i pacijenti i njihova obitelj. Od koga god sam što tražila, svi su vrlo rado donirali ono što su imali, budući kada dođemo u kuću, mi već imamo u automobilu spremno sve za našega bolesnika i kada vide koliko se mi trudimo, onda vrlo rado surađuju jer mi nikada nikome nismo rekli ne, nego uvijek da, doći ćemo, vidjet ćemo i pomoćemo. A to je svrha ovoga tima, učiniti sve kako bi osigurao najbolju moguću zdravstvenu zaštitu.